Često me ljudi pitaju za savjet kakav automobil kupiti i onda im ja obično kažem imate možda neku listu želja. I onda stigne lista želja na kojoj stvarno ima sve i svašta. I zapravo me to uopće ne čudi jer kupci su zbunjeni sa ogromnim brojem klasa koje se stvorio u posljednjih nekoliko godina. Nekada je život naime uz automobile bio jednostavniji. Bilo je 3-4 možda varijante jednoga modela, birali ste boju, birali ste benzinca ili dizela, nivo opreme i to je to. A danas? Danas je ponuda ogromna i nekad mi se čak čini da je možda priča otišla predaleko. Jer žrtve u toj priči su dobri stari klasični automobili, upravo ovakve putne limuzine, pored kojih će većina današnjih modernih kupaca ipak radije kupiti ili željeti SUV-a. Ali, priču treba ipak sagledati realno. Redizajn šestice je obavljen ove godine i to je razlog zašto sam ja opet pored Mazde 6, ali ovoga puta ona je u onoj varijanti kakva treba biti. Dakle, najjači dizel, automatski mjenjač, top oprema, nema što nema. Šestica je dakle ostala u okvirima klase poslovnih limuzina, poput Passata, Mondea, Insignije ili novog Peugeota 508. Velika je, dugačka gotovo 4,9 metara, ali to nije ništa novo jer ova forma Mazda 6 je već poznata. Ovo je redizajnirani i tehnički dotiran model koji je zadržao osnovne konture karoserije i arhitekturu podvozja. Ali ipak, nova modelska godina Mazda 6 zrači i ima potpuno novu aromu. Baš kao i sa dobrom večerom, jedan dio svega toga postignut je dobrom atmosferom, novim dizajnom zbog kojeg šestica izgleda jednako elegantno kao nekakav BMW ili možda prije Jaguar XF, Lexus. Pogledajte samo tu veliku sačastu masku i kromirani okvir koji ju poput rogova drži zajedno s prednjim svjetlima. Moja preporuka svakome kada kupujete auto, zatražite probnu vožnju, manje više u svim salonima vam mogu izaći u susret. Ali ta se radnja najčešće odvija po danu i onda se može dogoditi da kupite auto koje nema tako dobra svjetla jer ih jednostavno niste probali. Srećom, kod šestice je potpuno drugačija situacija. Svjetla na Mazdi 6 u ovome slučaju su LED svjetla sa 20 segmenata. I ne samo to, to su i pametna svjetla koja prate zavoj, vide znakove, pazi na vozila iz suprotnog smjera. Doista na dužem noćnom putovanju, ova svjetla čine jako, jako veliku razliku. Probajte jednom i to ako vam se pruži prilika pa ćete vidjeti o čemu pričam. Uglavnom, kvaliteta ovih svjetala na Mazdi 6 je na razini kvalitete svjetala na vrlo skupim premium limuzinama čija cijena nerijetko dosiže i preko milijun kuna. Šestica je kroz posljednju generaciju u percepciji kupaca toliko napredovala da su je neki počeli birati umjesto BMW-a. Ok, to je potpuno drugčiji auto, ali za sve one koji su slabi na dizajn, ovo je pravo remek djelo. Nikad nije izgledala toliko moćno, raskošno pa i široko, jer zaista jest široka. Ali je nadprosječni dojam veličine postignut i zanimljivim dizajnom 19 solnih felgi, pa i maksimalnim razmakom dvaju ispušnih cijevi. Reprezentativna je nema što i ako će ju nekad poželjeti u menadžerskim flotama, onda je to upravo sada. Mazda nas je s godinama naučila da učimo japanske riječi, kodo dizajn, jimba i tai, takumi. E sad, ta takumi riječ, posljednjih nekoliko godina zapravo je u Mazdinoj nekakvoj nomenklaturi značila da kupujete automobil koji eto ima povoljniju cijenu, nešto više opreme, znači akcijski model. I sada dođe ovakav jedan auto na test i kažu ima razinu Takumi Plus. I sad vi očekujete da je to nešto jeftinije, povoljnije, ali zapravo nije. Takumi Plus po novome, nakon posljednjeg redizajna šestice, predstavlja top opremu, koja je čak 11.000 kuna skuplja od Revolutiona koji je do sada bio poznat kao najskuplji paket opreme. E, to je ono što morate znati. A onda sjednete ovako u interijer, jer šestica je oduvijek jako dobro izgledala izvana. Sada iznutra primjećujemo također razlike, konačno detalje koji prate svojom posebnošću ovaj prelijepi vanjski dizajn. To je stvarno trebalo šestici. Prije svega evo ukazat ću na ovaj materijal koji izgleda kao alkantara ili brušena koža, a zapravo je riječ o potpuno novome tehnološkom materijalu koji se zove Ultrasud i po spoznaji Mazdinoj nitko drugi ga ne koristi u automobilskoj industriji osim njih. Ovaj dio inače ovdje po želji može biti izveden i u bijeloj koži
kad sam već kod kože, fina napa je i ovdje po udobnim Mazdinim sjedalima koja su još uvijek smještena dosta nisko. A s druge strane ovdje na oblogama vrata kao i na ovome dijelu kokpita vidimo nešto što bi možda neki mogli pomisliti da je imitacija drva, ali nije. Riječ je o vrlo posebnome japanskome drvu, dakle pravo drvo. Kada ovako kucnem, osjeti se da to nije plastika, nego prava lamperija. Dakle, jedan fini, profinjeni ugođaj, osim toga ima tu još neki detalja po instrumentima, recimo kako je nula pomaknuta da bi kazaljka stajala okomito, tu je sada i 8-inčni ekran. Auto izgleda moderno, izgleda fino, a opet nije onako vulgarno ekstravagantan, baš je profinjen. I ne bi bilo dobro da atmosfera toliko privlačna, a da boravak nije kvalitetan i s puno zvjezdica. Ali redizajn je donio pomake i na tom neopipljivom, a opet i tekako važnom dijelu kojeg svaki vozač osjeća. Dakako, riječ je o boljoj izolaciji od buke, s debljim izolacijskim materijalima, staklima i brtvama, o boljoj završnoj obradi, ali potpuno novim sjedalima koja favoriziraju prirodan položaj zdjelice. Sa svime time, pogotovo u kombinaciji s ovom opremom koja dolazi iz head-up projekcijskim ekranom s ventiliranim sjedalima u napa koži, jednostavno, ovo je najkompletnija šestica koju smo vozili. I čini se da je Mazda napokon napravila onaj, ipak ćemo reći, predzadnji korak prema premium klasi. Od uvijek sam voljela kako se šestica vozi. Ona je auto kojega će birati, sasvim sam sigurna, vozački entuzijasti među menadžerskom klasom. Zašto? Pa šestica ima jako dobar mjenjač, dobro u ovom slučaju imamo automatik, ima oštar volan, ima brze i precizne reakcije prednjega ovjesa. Stvarno je čudo, recimo sa šesticom uopće ne morate niti juriti da bi uživali i guštali u vožnji. Eto, toliko je dobro posložena. Zapravo, toliko je bila oštra da su s posljednjim redizajnom ju čak malo i olabavili postavke stražnjega ovjesa, a to je sada ponovno učinjeno sa ovim redizajnom redizajna. Pa ovdje imamo amortizere 3 mm većeg promjera, a za dodatni komfor ovdje su još i ugrađene gume koje imaju 10% mekše bočne stranice. Osim toga, karoserija je još dodatno ukručena, a dobro je poznato da je torziona čvrstoća odlika pravih vozačkih automobila. Nema ništa ljepše od motora koji se dobro nadopunjuje s automobilom, a ovdje imamo najbolji primjer tomu. Ovo je najjača šestica koja je dizelski motor osnažen sa 175 konjskih snaga i 420 Nm na 184 konja i 445 Nm. I to se možda ne čini toliko značajnim, ali je osjećaj u stvarnosti daleko impresivniji. Odnosno, vozač i tako vrlo rijetko koristi maksimalnu snagu motora na visokim okretajima, pa je puno važnije kakva je krivulja momenta motora. A baš je ona u ovom slučaju najviše profitirala. Naime, ovo je motor s dvije turbine, a jedna od promjena je to što je veća turbina postala još veća i dobila je varijabilnu geometriju svojih lopatica. Pored nje je još jedna manja koja se brine za odziv na niskim okretajima, a rezultat je da šestica uvijek vuče fantastično i sve se to skupa sjajno nadopunjuje sa solidnim automatikom. Da je kojim slučajem opremljena ručnim mjenjačem, ova bi šestica bila još oštrija i još brža. Naime, kada bacimo pogled na tehničke specifikacije, onda vidimo sljedeće, da ovako opremljena šestica ide do maksimalnih 219 km na sat, ona sa ručnim ide do 225. Također, ova do stotke ubrzava za 9,2 sekunde, ona sa ručnim za 8,6 sekundi. No, kada vozite ovaj auto i kada stisnete gas, jer doista ćete osjetiti kako je ovaj auto fantastično posložen, zaboravit ćete i na te tehničke specifikacije, jer ovdje ima tolika količina momenta, među ubrzanja su zapravo fantastična i to se vidi recimo kada na autocesti pritisnete gas, kada automobil naglo krene. Ali ono što je još važnije, ovo je auto koji unatoč svemu tome nije naporan za svakodnevicu, jer šestica je vrlo ugodna za vožnju i u gradu i pri vožnji, dakle na nižim brzinama. Zaokružena fantastično kao niti jedna šestica do sada. Kad auto ima gotovo 200 konjskih snaga i automatski mjenjač, zapravo je nelogično očekivati ekstremnu štedljivost.
No najjača šestica nije niti previše rastrošna. Pri 150 km na sat troši nešto ispod 8 litara, ali otvorenom cestom može se voziti ispod 6. Ako ju tiskate, potrošnja će lako skočiti prema 10 litara, ali to neće biti dio svakodnevice. U prosjeku možete računati na potrošnju od 7,5 do 8 litara. Odnosno, ako se u većoj mjeri više vozite nježno autocestom i otvorenim cestama, potrošnja će se kretati i ispod 7 litara. Osim pametnih svjetala, na ovom automobilu ima još nešto što nismo naravno ni spomenuli, a to je čitav pregršt različitih sigurnosnih sustava i sustava asistencije, u ostalom kao i kod većine modernih automobila. Konkretno, ova šestica ima svojstva poluautonomne vožnje, to zapravo znači kada izađete na autocestu da možete aktivirati pametni tempomat koji će onda omogućiti da automobil može voziti samo, održavati brzinu, kočiti sam, održavati kretanje u jednoj traci i naravno svjetleći upozoravati kada vam se netko nađe u mrtvome kutu. Uz kombinaciju Takumi Plus opreme, koja, kao što ste saznali, sada predstavlja onaj vrh i doista malo posebnije i drugačije opremanje ovog automobila, i cijena je skočila dosta visoko. Naime, šestica po početnoj cijeni može biti neki 210 tisuća kuna. Ako govorimo o kombinaciji najjačeg dizela automatika, morate spremiti najmanje 290. A ova Takumica stoji 338.577 kuna, baš ovakva kakva jest. I to se čini dosta visok iznos, ali kada je usporedimo sa svim njenim svojstvima i mogućnostima sa recimo nekim premium automobilima koji čak imaju i manje opreme, vidjet ćete da je ta cijena zapravo sasvim korektna.